14. rujna u Muzeju grada Rijeke otvorena je izložba bivšeg nogometaša Rijeke, a sada priznatog kolekcionara Davora Vugrinca. Izložba pod nazivom Kolekcija Vugrinec metamorfoze figurativnog 1880. do 1970. donosi pregled nekih od najvažnijih dijela hrvatske moderne, koja su dio impresivne kolekcije koju Davor Vugrinec skuplja više od 25 godina. Povod izložbe je bilo zapravo otkup dva dijela od Mencija Klementa Crnčića, također danas izloženog njegovih radova ovdje, kad smo ih kupili za likovnu zbirku Fundusa, i nakon toga smo počeli sa Davorom Vugrincem razgovarati o tome kako bi bilo da postavimo njegovu kolekciju koja zaista čuva antologijska dijela hrvatske moderne. Dakle, govorimo o razdoblju od zadnja dva desetljeća 19. stoljeća kroz distinktivne izme 20. i 30. godina 20. stoljeća pa sve do kraja novih tendencija. Dakle, 100 godina hrvatske umjetnosti, i zaista ima antologijske radove koje bi bilo šteta, dakle može parirati modernim galerijama Hrvatske, i bilo bi šteta da ih nismo uspjeli evo predstaviti ovdje u Rijeci, ali na svu sreću jesmo. Kada si predan i strastveno oko nečega što voliš, onda je uspjeh samo pitanje vremena. Sa svojih 145 pogodaka Vuga i dalje čvrsto drži prvo mjesto najboljih strijelaca HNL-a u povijesti, a danas je jednako cijenjen u umjetničkim krugovima, osim po svojoj kolekciji i po svom znanju i razumijevanju umjetnosti kao takve. Umjetnost je moj život, drugi poslije nogometa. 25 godina je prošlo kad skupljam umjetnine, i ovo je nekako, drago mi je da ovu obljetnicu obilježavam baš u ovom Riječkom muzeju, Muzeju grada Rijeke, koji je prekrasan, super je prostor. Otvaramo izložbu Donji kat, će biti 19. i 20. stoljeće sa klasicima moderne, dok drugi kat biti prvi puta da izlažemo figurativnu umjetnost poslije Drugog svjetskog rata, i završavamo između 50. i 60. i 70. godina, pa se jako veselim i danas i da neću razočarati. Davor Vugrinec svojim bravurama na zelenom travnjaku oduševljavao je nogometne zaljubljenike. Svojim pogotkom u finalu Kupa 2005. osigurao je Rijeci kup, te u svom kratkom, ali upečatljivom boravku u riječkom dresu postao je i ostao miljenik riječke publike i uvijek je rado viđen gost u našem gradu. Zahvaljujem se svima, jer velim, prekrasno mi je bio ovaj period koji sam igrao, bio je kratak, ali meni prekrasan. Stvarno su me super prihvatili i ljudi, a i stekao sam i prijatelje koje dan danas imam, i danas ću doći na izložbu, pa mi je zbog toga drago i malo sam uzbuđen zbog toga. Bio je ovo trenutak i da se sretnu dva bivša trofejna riječka nogometaša. Pa je tako ispred Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka Srećko Juričić uručio Davoru Vugrincu dres sa brojem 15, koliko je Vuga zabio pogodaka u riječkom dresu. Na kraju još spomenimo kako će izložba za sve posjetitelje biti otvorena do 18. rujna.